Drage moje mame, ovaj tjedan započinjemo sa serijom pod nazivom Moć riječi, gdje ćemo više promišljati i razmišljati kako riječi koje mi izgovaramo utječu na naše ukućane, na ljude oko nas, a zapravo najviše na našu djecu. Ja ne znam kakva je situacija na dnevnoj bazi kod vas, ali meni dani jednostavno samo lete. Od obaveza po doma, do poslovnih obaveza, do aktivnosti sa djecom, do pomoći sa školom. I zapravo na kraju dana mi ostane vrlo malo, a često skoro ništa, vremena da napravim nekakvu osobnu inventuru sebe, onoga što sam sve napravila taj dan, što sam izrekla i na koji način je to utjecalo na moju djecu. Ono što sam apsolutno uvjerena je da naše riječi imaju nevjerovatnu moć. Moć za izgraditi, ohrabriti, potaknuti ili moć za uništiti. Uništiti ono zadnje sjeme samopouzdanja koje netko ima sa zapravo dugoročnim posljedicama. Svjesna svojih grešaka, svih riječi koje su mi izašle iz usta, koje su bile neoprezne i ružne, ja sam se odlučila pozabaviti malo više sa svojim riječima i htjela sam ta neka svoja promišljanja podijeliti i sa vama. U teoriji, kad razmišljamo, sve to izgleda vrlo jednostavno. Prije dva dana smo imali nagradnu igru i neke od vas su navele preko 20 pozitivnih riječi koje govore svoje djeci. I to nam sve nekako izgleda jednostavno, dokle ne dođe onaj dan kad smo umorni, kad smo živčani, kad smo imali loš dan na poslu, kad su nam djeca postiskala sve one naše gumbiće, kad odmah reagiramo i kad nam nije bilo lagano zaustaviti tu bujicu riječi koje su izlazile iz naših usta. Čim smo to izrekli, već smo to i požalili. Ja bih danas htjela s vama podijeliti tri koraka koja su meni osobno pomogla u borbi sa riječima. U tim svojim razmišljanjima ja se oslanjam vrlo često na istine koje pronalazim u Bibliji, jer mi zapravo riječi iz Biblije, iz Evanđelja, iz mudrih izreka, iz ostalih priča daju osobno nadu i vrlo često smjer kojim putem trebam krenuti. Ja bih danas s vama htjela podijeliti tri koraka koja su meni osobno pomogla u toj mojoj borbi sa riječima. A prvi korak je oprost. Kroz godine roditeljstva, kroz puno krivih odluka, kroz puno usvojenih krivih metoda, kroz veliki broj krivih riječi koje sam izrekla, u mom srcu se stvorilo jako puno krivnje. I tu krivnju sam trebala na neki način riješiti. Ta krivnja je nekad bila toliko velika da sam znala razmišljati da nisam dostojna niti biti vlasnik nekakvog kućnog ljubimca, a kamoli majka djeteta. I sad svatko od nas tu krivnju rješava na neki drugi način, ali ja sam je riješila na način da sam oprost pronašla kod Boga. I kad razmišljam o tome, uvijek se sjetim one priče iz Evanđelja o izgubljenom sinu koji je otišao od svog oca, potrošio sve što je imao, ostavio svog oca i onda u jednom trenutku je shvatio da je pogriješio. I rekao je, pogriješio sam oče protiv neba i protiv tebe i nisam dostojan da se više zovem tvoj sin. Odlučio se vratiti nazad svom ocu i zatražiti oprost. Ali dok je on hodao prema svom ocu, njegov otac ga je još izdaleka vidio, trčao mu u susret, zagrlio ga, izljubio ga i dao mu novu šansu. Takvo iskustvo sam imala i ja, kad mi je Bog oprostio sve moje grijehe i maknuo krivnju iz mog srca. Osim što sam se trebala pozabaviti sa svojom vlastitom krivnjom, trebala sam i zamoliti svoju djecu da mi oproste na svim onim riječima koje sam izrekla. Mi znamo da naša djeca vrlo često imaju slonovsko pamćenje i pamte točne detalje i situaciju kad smo mi nešto rekli, kad smo ih povrijedili, kad smo napravili nešto što nije bilo dobro. I u cijelom tom procesu ja sam morala naći vremena da sa svakim djetetom sjednem i zamolim ga da mi oprosti i da mi da novu šansu. Drugi korak je nešto čega sam postala svjesna tek nedavno, odnosno kad su mi djeca malo više porasla. A to je realnost da naša djeca iz svoje okoline, od svojih vršnjaka, od svojih prijatelja,
vrlo često dobivaju jako puno riječi i vrlo često one nisu pozitivne, nego upravo suprotno negativne. I te riječi na njihov život imaju velike posljedice. Razgovarala sam nedavno sa svojim kćerima i pitala sam ih što za njih znači kad im netko govori nešto pozitivno ili negativno. I onda su one rekle da je super kad im mi kao roditelji govorimo pozitivne stvari, pozitivne riječi, ali da ono što ih je najviše oštetilo, ono što ih najviše boli, je kad su im njihove prijateljice znale reći neke ružne stvari. Kad su njihovi vršnjaci u školi, kad su im se znali smijati. I nažalost, naša djeca još dan danas se bore sa posljedicama svih stvari koje su čuli kroz te svoje godine odrastanja u školi. Od moje kćeri jedne koja ima nekakvih sitnih poteškoća u učenju, pa su se često djeca smijala na način ti si glupa, ti to ne razumiješ, kakvu si to riječ rekla, to ne postoji ta riječ, tvoja petica nije ista kao i naša petica. I ona je nekako odrastala u tom saznanju da je ona glupa, da ona ništa ne vrijedi. I još dan danas se bori sa tim nekim osjećajima. Do moje druge kćeri, koja ima govornu manu i vrlo često je znala biti predmet smijeha ili zbijanja nekakvih šala na osnovu te govorne mane. Do moje treće kćeri, koja je u ranim godinama školovanja imala period kad se malo udebljala i kad su onda prijateljice zezale, pa kak si se ti udebljala, pa salo ti visi. Do dan danas moja kćer se bori s tim da ona više nikad ne želi biti debela, jer su je jako povrijedili i duboko je se u srce urezali ti komentari. I kad sam o svemu tome razmišljala, shvatila sam da mi kao roditelji nemamo puno utjecaja na okolinu gdje se naše djeca vani nalaze, ali imamo utjecaja kakav dom stvaramo ovdje, ovdje u našem dnevnom boravku. Imamo utjecaja da ovaj naš dom postane sigurna luka za našu djecu, da ih ohrabrujemo, da budemo ovdje za njih, da ih guramo prema naprijed i da zapravo riječi koje izgovaramo njima daje život. I treći korak je onaj zadnji, možda za mene i najteži korak, jer se radi o jednoj čistoj akciji, je da nađemo svaki dan vremena kad možemo zaustaviti svoje dijete i izgovarati mu te riječi koje njemu daju život. I sad će neko pitat koje su to riječi. Dobra si, lijepa si, marljiva si, pametan si. I onda sam razmišljala da vrlo često se možemo vratiti i u prošlost. Sjetiti se neke situacije kad je naše dijete dobro reagiralo, kad je napravilo nešto lijepo, kad je pokazalo neku svoju karakternu osobinu koja je bila dobra i za druge ljude. I u tim pričama iz prošlosti, pohvali svoje dijete. Jesi sjećaš kad si napravila to i to? Jesi sjećaš kad se to dogodilo, na koji način si reagirala? Isto tako, vrlo često možemo hvaliti svoju djecu na način da im spominjemo njihove jakosti, u čemu su oni dobri, šta mi vidimo. Nekad nam je to malo teže kad imamo tineđere, pa onda nam se čini da vidimo sve samo loše ili negativno, ali trebamo se vratiti i prisjetiti koji je naše dijete, kakvo je ono i to mu stalno donositi pred njega. Ono što ja isto pokušavam raditi je upravo ove istine iz Biblije prenositi svoje djeci, govoriti im ono što kaže Božja riječ kad meni ponestane riječi. Ja bih voljela da i vi podijelite neke svoje priče, kako su riječi utjecale na vaš život, kako utječu na vašu djecu. Da nam te priče napišete u komentare ili da nam se javite osobno i da zajedno zapravo možemo se poboljšati u ovom području govora i riječi koje izgovaramo. I čim bolje da završim nego sa jednom mudrom izrekom koja kaže: zdravije je jezik drvo života, a opačina s njega krši duh. Vidimo se sljedeći tjedan.